Skupljanju iznosa od čak 11.000 kuna pridonijeli su učitelji iz osnovne škole Lapadeli, vrijedni roditelji i to organizacijom tradicionalnog humanitarnog sajma. Sav prihod od prodanih kolača u svake godine doniramo ili potrebitoj osobi ili nekoj udruzi. Ove godine smo odlučili da će to biti pedijatrijski naš odjel pod motom Djeca za djecu, jer i sve mame i sva djeca na bilo koji način bar jedan put prođu kroz ovaj odjel. Ja zahvaljujem i roditeljima i nastavnicima i učiteljima i gospođi Kaznačić, ravnateljici osnovne škole Lapad, ne samo što je ovakvu jednu donaciju dala općoj bolnici, odnosno pedijatrijskom odjelu gdje se liječe naši najmlađi, već što na taj način razvija jednu svijest o potrebi pomaganja svojima bližnjima. Šefica odjela pedijatrije s oduševljenjem je dočekala vijest o donaciji. Lijepo je da su nas na Dan zdravlja sjetili, jedan poticaj svima da su bolnice mjesta koje je uvijek potrebno i kontinuirano pomagati. I stvarno nekad nisu bitni iznosi, bitno je da vas je neko prepoznao, da imate za tu potrebu. Ravnatelj bolnice ovom je prilikom izrazio želju za češćim posjetom učenika osnovne škole bolnici kako bi se otklonio njihov strah prema bijelim kutama. Uvijek postoji strah od nečega nepoznatog i upravo taka jedna posjeta redovne, znači organizirati posjete bolnice gdje smo mi djecu proveli kroz pedijatrijski odjel, kroz traumatološki odjel, kroz radiološku dijagnostiku i neke druge odjele gdje djeca najviše borave, dakle, bi svakako njima smanjilo strah od bolnice. Suradnja poput ove dovoljan je dokaz kako Dubrovčani brinu o mlađim generacijama i konstantno im velikodušno pomažu.